Andračević Vidović iz Europske komisije je s nama. Tema o kojoj ste vi danas govorili možda je jedna od najvažnijih kada govorimo o AI-u, medijima i marketingu općenito. Dakle, EU i AI etičke lekcije. Koje su to zapravo lekcije kojima se Europska unija bavi? Najvažnija je lekcija da AI nije neutralan. AI pokazalo se kroz godine, otkad je kreiran, otkad je nastao, od kako ga koristimo, a svi ga koristite, tko god ima smartphone, zapravo je u nekim situacijama odlučivao o ljudskim životima i sudbinama. S europske razine odlučili smo da je potrebna regulativa, da je potreban zakon koji će europske građanke i građane zaštititi od svih negativnih efekata umjetne inteligencije. Od ove godine taj zakon, on se zove Zakon o umjetnoj inteligenciji, je s našeg europskog tržišta zabranio sve sustave umjetne inteligencije koji mogu naštetiti čovjeku. Na primjer, društveno vrednovanje, na primjer, AI sistemi unutar igračaka koji se onda poigravaju recimo s djecom koja koriste te igračke. Isto tako snimanje u javnim prostorima uz pomoć AI-a u većini slučajeva nedopušteno i odstranjeno sa europskog tržišta. Ono što Zakon o umjetnoj inteligenciji predstavlja globalno je nova ljestvica, novi standard i vidimo već da se u drugim dijelovima svijeta počeo replicirati zakon kojega smo osmislili ovdje u Europi. To je signal da je njegova srž zapravo humanocentrična, da mu je u središtu čovjeka, ne profit, i to je princip po kojem regulira Europska unija. Upravo to sam vas htjela pitati, dakle, neće ostati samo u Europskoj uniji taj zakon, jer mi znamo ni internet, ni AI ne poznaje granice ni kontinente. Tako je. Ne poznaje u granice ni najbolje prakse. Ako se sjećate, već sad dosta godina od toga, kad je Europska unija na jednu višu razinu važnosti stavila osobne podatke i njihovu zaštitu, isprva su svi bili skeptični, čak i u tech zajednici, to prilično skeptični. S vremenom je zapravo svaki kutak zemaljske kugle na nekakav sličan način regulirao osobne podatke svojih građana, tako da umjetnu inteligenciju, ovaj zakon koji smo kreirali, gledamo kao najbolju moguću globalnu praksu i stvarno želimo da ga svi iskopiraju. Čini se da smo još dosta umagli s tim AI-em, tek smo maltene počeli. Što vi mislite na čemu bi još trebalo poraditi? Što se mene tiče, na podizanju svijesti građana o tome koliko su zapravo u europskom digitalnom prostoru sigurni. Bez obzira odakle dolaze oni koji u svoje sustave ugrađuju AI ili oni koji ga razvijaju, bili to neki drugi globalni igrači osim europskih, vrijede ista pravila. Dakle, čak i ako vam je sjedište u Kini, ako vam je sjedište u Americi, u sebi koristite AI. Iskoristit ću primjer društvenih mreža, na primjer Meta, na primjer TikTok, Snapchat. To su sve sustavi koji su zapravo, jer djeluju na europskom tržištu, jer ih koriste europski građani i kad ih koriste europski građani, oni su svi regulirani našim zakonima. Možda glavna poruka našeg razgovora. Postoji cijeli jedan ekosustav koji smo s europske razine kreirali kako bismo svi bili sigurni u tom digitalnom svijetu. Da ne otvaram sad temu i zaštite maloljetnika, ali nije sigurno, ne poznaju se granice, digitalija ne poznaje granice i zato smo shvatili da nije dovoljno da neka država članica sama regulira te stvari, nego smo s europske razine odlučili nacrtati, osmisliti taj okvir unutar kojega stvarno svi možemo onda biti sigurni i da su nam djeca sigurna na internetu, da smo mi sigurni na internetu, da AI generirani sadržaj, na primjer videi, budu jasno kao takvi označeni, isto dio ovoga zakona o kojem sam pričala, tako da možete se osjećati sigurno zbog Europske unije. A kakva je atmosfera kod onih koji drže AI, koji su vlasnici, koji su osnivači, kako oni gledaju na ove regulative koje uvodite? Pa sigurno da je zahtjevno za njih i toga smo svjesni i zato nudimo zapravo jako puno podrške za sve one koji razvijaju AI sustave. Možda su neki od vaših gledateljica i gledatelja čuli za regulatorne pješčanike, takozvani sandboxes. Od svih država članica smo zatražili da ih kreiraju. To je dakle sigurno digitalno okruženje za testiranje AI sustava. Dakle, želimo dati podršku onima koji AI razvijaju u Europi i u tom segmentu kad testiraju nema ograničenja. Dakle, taj zakon, naš europski zakon o umjetnoj inteligenciji, ne vrijedi za testiranje sustava. Tek kad nekakav sustav, AI sustav je do kraja osmišljen, onda idemo u razgovor o tome kako ga se treba kategorizirati kad ide na tržište. Može biti nedopušten
ako ugrožava ljudska prava, zdravlje, sve što se tiče nas kao osoba, može biti visokog rizika, na primjer u autonomnim vozilima ili u recimo robotskoj kirurgiji. Kod takvih sustava smo propisali da je uvijek uključen čovjek, znači maksimalna ljudska kontrola, i onda imate slabo rizične ili nerizične sustave tipa filtere za fotke, algoritme koji vam sugeriraju što biste sljedeće trebali gledati na svojoj omiljenoj streaming platformi. Taj dio je gotovo nereguliran jer u njemu ne vidimo rizik, ali mora biti transparentan. Na primjer, ako vi pričate s chatbotom, nekakva tvrtka je osmislila svoje AI i umjesto žive osobe s vama priča chat, vi kao građanin morate imati informaciju da pričate sa AI-em. Ali ovo je vrlo pojednostavljeni način. Ono što je možda i najvažnije za poručiti je da nedopušteni sustavi više nisu na europskom tržištu od veljače ove godine. Sad ste me sjetili na jedan primjer, recimo to je bila pošast u zadnje vrijeme, uzima se nečija fotografija, random bilo čija, onda se tu naiđe na to da netko ko je umro se oživi putem AI i na taj način se recimo reviktimizira, recimo to tako, ljude čiji je to član obitelji. U jednom trenutku su molili nemojte to više raditi, i celebrity i tako dalje. Kako vi gledate na to? Je li to alat da zaštitimo od takvih stvari? Tu se sad već otvara pitanje na koji način se takav sadržaj distribuira i sasvim sigurno govorimo ili o chatovima ili o platformama internetskim. One su dužne takav sadržaj označiti, odnosno ako postoji nekakav moralni problem s tim sadržajem, korisnik koji god na internetu, spomenuli ste nekakav vrlo konkretan primjer obitelji preminule osobe, ta obitelj mora najprije javiti platformi na kojoj, ili je, ne znam, recimo da je WhatsApp, recimo da je Facebook, mora flagati platformi, a u svakoj državi članici postoji koordinacijsko tijelo baš za te velike platforme. U Hrvatskoj je to HAKOM i svakako javiti i HAKOM-u da se to dogodilo. Dakle, postoje načini, ali ono što mi se čini da manjka je informiranost građana o tome, tako da da se preduhitri u biti. Da, i to. Ali evo, svaki moj nekako istup na ovu temu, nadam se da će malo rasvijetliti ljudima da je, evo i konkretno ta situacija sa deepfake-om ili sa nekakvim fake videima, fotografijama, sve se može prijaviti, treba prijaviti i postoje alati da se one koji to rade i kazni. Dakle, uputa bi bila u biti da mi smo ti koji smo odgovorni za svoj sadržaj i mi smo ti koji trebamo paziti što objavljamo da upravo ne bi došlo do svih ovih daljnjih koraka. Isto tako i mreže na kojima objavljujemo, odnosno netko koji ima malicioznu namjeru, mreža je na neki način odgovorna za sadržaj koji se na njoj pojavljuje. To je jedan drugi zakon, Uredba o digitalnim uslugama, koja je stavila odgovornost ne više na pojedinca, nego na onoga ko vam je provider neke usluge. Tako da, uvjetno rečeno, Instagram, ako se dogodi neki deepfake, on je taj koji ima odgovornosti prema zakonu odnositi se prema tome kao prema fejku, pogotovo ako se radi o nekom malicioznom sadržaju. Tako da više nismo u tome sami, ne moramo vi ili ja procijeniti je li nešto točno, nije li točno. Platforme preko kojih se distribuira takav audiovizualni materijal su dužne označavati ili skidati sve što bi bilo nedopušteno ili nemoralno. Sve što je zločin u realnom svijetu mora biti zločin i online. To je isto nekakva logika iza naših zakona. Kako vam je ovdje na Samoborcu? Kako gledate na ovakve panele? Odlično, publika je zahtjevna jer se radi o ljudima koji su iznimno vični ovom tehnološkom, tako da zapravo idealna publika za sve ove naše nekad tehnološki kompleksne poruke s europske razine koje smo pokušali kodirati u zakone, ali rekla bih da su zahvalna publika, rekla bih da će im i koristiti neke od ovih stvari koje smo s njima podijelili, tako da odlično je Samoborac, veselimo se 26. izdanju.